Sada hajde da se vratimo malo na priču o konstruktorima. Ovdje imamo jednu child klasu sa svojim praznim konstruktorom. Šta ako mi želimo da popunimo sve vrijednosti u njoj? Prvo ćemo proslijediti ovdje vrijednost. Ovo ćemo definisati ovako. I onda da dodijelimo tu vrijednost, recimo property-u, pisat ćemo ovo ćemo kloniti. Sada ako pokrenemo ovaj program, zapravo prije nego što ga pokrenemo, mi ćemo i inicijalizovati našu konobar klasu. Prije toga ćemo ovo vratiti u public. Sada ćemo mi namjesto setovanja parametara ovako, mi ćemo za konobara da proslijedimo vrijednosti sve ove u sklopu konstruktora. A prije toga smo trebali da definišemo i sve vrijednosti u našem konstruktoru. Dakle, imamo bakšiš i pritom imamo iz zaposlenog, iz njegovog konstruktora imamo ove tri vrijednosti koje ćemo dodati u konobar. Prvo ime, ID, plata. Dakle, ime je Milan, ID je 4 i plata je 300. Sada ćete vidjeti da ako pokrenemo ovaj program, neće se popuniti sva polja koja nisu definisana u child klasi. To jeste ona koja je definisana u parent klasi. Popunjuje se njegov bakšiš, ali nije plata. Dakle, plata je ostala na 0 i uvećali smo je za 100. Da bismo popunili i konstruktor parent klase, koristimo predefinisanu rečicu base. Otićemo na konstruktor našeg zaposlenog i ovdje ćemo staviti dve tačke, ukucati base da bismo komunicirali sa članovima iz parent klase i onda ćemo da proslijedimo sve vrijednosti koje želimo da proslijedimo. A to su ime, ID, koristimo obične zagrade i ovdje nam i okruženje kaže koje će to vrijednosti da budu, ime, ID i plata. Tako da sada kada smo definisali ovako konstruktor, prvo smo proslijedili vrijednosti ovdje i onda smo ih proslijedili dalje u parent klasu. Ako ponovo pokrenemo isti program, vidjet ćemo da su naše vrijednosti popunjene. Prije nego što završim sa predavanjem, samo ću vam reći da vi možete bilo koju klasu naslijediti ovdje. To ne mora biti parent klasa koju smo mi definisali. Dakle, mi možemo uzeti nešto poput sistemske klase exception ili bilo koje druge klase iz biblioteka koje koristimo i u tom slučaju će kuvar dobiti sve sposobnosti ove sistemske klase. Na primjer, sad ako otišao na program, ovdje bi mogli da definišemo data ili message iz exceptiona. Također bi mogli da proširimo osnovno
ponašanje klase exception. To bi bilo to što se tiče ovog predavanja. U sljedećem predavanju ćemo završiti sa stubovima objektno-relacionalnog programiranja. Pričat ćemo o polimorfizmu, o tome malo o virtualizaciji, apstrakciji metoda i to je to. Hvala na pažnji.